Zdravo, djeco! Idemo letjeti od cvijeta do cvijeta s malom pčelom i učiti boje. Crvena, žuta, plava, zelena, narančasta, ljubičasta, bijela, crna, roza, svjetlo plava, smeđa, siva, sada kada smo naučili sve boje, idemo ih ponoviti. Crvena, žuta, plava, zelena, narančasta, ljubičasta, bijela, crna, roza, svjetlo plava, smeđa, siva. Vrijeme je za spavanje, mala pčelo. Laku noć i slatki snovi. Zbogom! Bog, djeco, učimo o voću. Ali nećemo sami. Mali crv Wormy će nam pomoći. Evo ga, bog Wormy. Crvi žive u prljavštini i vrlo su korisne male životinje. Oni stvaraju mnogo rupa u prljavštini kako bi mogli disati i kako bi biljke mogle rasti. Wormy voli voće i pokazat će nam sve jedno po jedno. Jabuka, banana, naranča, kruška, trešnje, limun, lubenica, jagoda, ananas, grožđe, ima još mnogo voća koje ćemo naučiti drugi put. Voće je ukusno i jako zdravo. Što kažeš, Wormy? Trebamo li ponoviti voće još jednom? Jabuka, banana, naranča, kruška, trešnje, limun, lubenica, jagoda, ananas, grožđe. Ovo su neke voćke. Zbogom, Wormy, hvala što nam pomažeš. Bog, djeco. Hej, djeco. Naučimo dijelove našeg tijela, ali nećemo to raditi sami. Bobi i Bubu će nam pomoći. Bog, Bobi. Bog, Bubu. Počnimo. Ovo je naša glava. Ovo su naše ruke.
Ovo su naši prsti. Ovo je naš trbuščić. Ovo su naše noge. Lako. Sada da vidimo što nam je na glavi. Gdje su ti oči? Tako je. Gdje ti je nos? Točno. Možeš li nam pokazati svoja usta? Tvoji zubi? A gdje ti je jezik? Pokaži mi svoje obraze. Sada da vidimo tvoju kosu. Gdje su ti uši? Sada ponovimo sve dijelove tijela. Glava, ruke, prsti, trbuščić, noge, oči, nos, usta, zubi, jezik, obrazi, kosa, uši. Odlično! Sada ste naučili dijelove tijela. Hvala, Bobi! Hvala, Bubu! Bog, djeco!